Danas su vozači sve više svjesni važnosti cjelokupnih troškova vlasništva i održavanja vozila. Renault vozačima nastoji ponuditi dodatno prilagođena rješenja za održavanje njihovih vozila tijekom cijelog životnog ciklusa. Za vozila starija od 5 godina nudi se rješenje održavanja s naglaskom na posebne paketne cijene u sustavu Motrio. Pa Motrio posebno po tome što jednim imenom možemo ponuditi ama baš sve što nam treba za nekakvo održavanje vozila, znači od svih rezervnih dijelova, od guma, od svih tekućina, od ulja, znači sve akumulatora, sve to pod jednim imenom. I posebno je po tome što iza nas ipak stoji jedno ime kao što je Renault. Motrio u ponudi ima rezervne dijelove za 25 različitih marki proizvođača vozila za 270 modela automobila. Na naše tržište uskoro stiže usluga Motrio pomoć na cesti, koja će vrijediti u Sloveniji, Hrvatskoj i Srbiji, gdje će njihove stranke u slučaju kvara imati besplatnu uslugu vuče do najbližeg servisa Motrio.